Ja ne vjerujem ovoj trenutačnoj političkoj većini da će ona ići u smjeru bilo kakve izmjene niti rekonstrukcije vlade. Čak šta više, mislim da će opet napraviti neke proceduralne pogreške, svjesne, kao što je to bilo i kod odluke o pokretanju vitalnog nacionalnog interesa, gdje smo vidjeli da, nažalost, ne postoji dovoljno pravnih stručnjaka u skupštini koji znaju definirati zahtjev. Tako da bi moglo biti s ovim zahtjevom. Naravno, da je evo, malo više političke mudrosti, HDZ Bosne i Hercegovine bi kao politička stranka koja okuplja ovdje hrvatsko političko biće bio u vladi ove županije kantona.